Dobar dan, ja sam Ognjena, dobrodošli na moj kanal Umjetnost življenja. Danas ćemo razgovarati o ljubomori majki Narcisa. To je zapravo dosta osjetljiva tema, ali držim dosta bitna. Na neki način ovu se temu jako teško i tako rekoč načinje, zato što upravo zbog te neke osjetljivosti, jer se radi o majci, međutim, kada govorimo o narcisoidnom poremećaju ličnosti, ono što je bitno imati na umu, on je moćniji od svih drugih, znači od nekih uloga, i on je moćniji od onoga što osoba jeste, pa taman govorili mi i o roditeljstvu. Tako da, to je današnja tema. Prije nego što krenemo, hvala vam što ste tu, hvala što me pratite, odslušajte reklame, možete me podržati, super zahvala, mali gumb dolje desno. Pripremam također edukaciju, blagdani u toksičnoj familiji, to ste me dosta pitali, sugerirali, tako da to pripremam uskoro, tako da čitajte opis videa i možete se prijaviti putem maila, također ako želite raditi sa mnom, javite mi se na mail. Znači, kada govorimo o majkama narcisima, držim da je možda najstrašnije osvijestiti da je majka narcis, jer nekako od majke se očekuje ona bezuvjetna ljubav, ona bezgranična ljubav. Čak usudim se reći, neopravdano se to više očekuje od majki nego od očeva. Vjerojatno zbog one biološke spone i same, znači i zapravo same biologije, jel, majki, jer rastemo ispod majčinog srca, jel, majka nas nosi u utrobi, i onda kada ta majka koja nas je, jel, nosila u utrobi, zapravo sa nama, sa svojom djecom nema majčinsku vezu, to je toliko strašno, to je zapravo monstruozno i nepojmljivo. Znači, toliko nepojmljivo da, kako sam rekla prije, znači da su i sama braća Grimm zapravo revidirali svoju verziju, a kako zla kraljica ne bi bila majka nego pomajka. Znači, jako je teško usvojiti samu poziciju da majka nema majčinsku vezu sa svojom djecom. I neću sada proširivati radili se tu o emotivnoj nezrelosti, kako uopće može doći do toga, nego hajmo prihvatiti tu poziciju kao faktografiju, ma koliko se ona nevjerojatnom činila. Jel? Ako kažemo da majka nema majčinsku vezu, to znači da majka svoju djecu, i sad ću konkretno govoriti o kćerima, zato što se radi o djetetu istog spola, majke narcisi svoje kćeri vide kao konkurenciju i vide ih zapravo čak kao neprijatelje. I to je zapravo strašna pozicija, jer to otvara pitanje kako se kći majke narcisa može postaviti i kako uopće živjeti sa tom pozicijom koju zapravo nije izazvala. Jer pazite, zamislite da vas se vidi kao neprijatelja i konkurenciju, a da vi ništa niste učinili da to tako bude. Jer ako ništa niste učinili, to dalje znači da ne postoji način, da ne postoji ono što vi možete učiniti, a da se to promijeni. Jer to nije vaše, to je zapravo njezino. I to je težina i to je u biti apsurd te pozicije. Dodatno, kada je majka narcis, ona u familiji zapravo sebi daje i očekuje određeni status božanstva. Ona očekuje bezgranično divljenje, bezgraničnu pokornost i ona očekuje zahvalnost. I ona očekuje obožavanje. I ne samo što to očekuje, ne samo što smatra da joj to pripada, nego je u tim očekivanjima neumjerena i nezasita. Znači, nema obožavanja koju mi možemo dati toj majci, a da njoj bude dovoljno. Ono što djeca majki narcisa uvijek govore, uvijek imam osjećaj da sam nešto dužan, odnosno dužna. Šta god učinim nije dovoljno dobro.
uvijek će naći nešto što će mi prigovoriti, što će me kritizirati. Djeca žele, djeca imaju potrebu imati sponu sa svojim roditeljima. I onda zamislite koliki teret djeca preuzmu na sebe kada u želji stvoriti tu sponu i razvijati tu sponu sa roditeljem su stavljeni pred u biti nemoguć zadatak. To ne čudi da su djeca narcisoidnih roditelja, specifično narcisoidnih majki, postanu perfekcionisti zato što sve mora biti savršeno, postanu nesigurni u sebe zato što nikad ne znaju što je to što će narcisoidna majka naći kao kritiku, postanu osobe malog samopoštovanja zato što tim majkama nikad nisu dovoljno dobri i zapravo postanu također ljudi koji toksično udovoljavaju drugima, zato što je to model koji im je nametnut u obiteljskom domu, u roditeljskom domu. I zapravo dijete ne zna izvan roditeljskog doma. I ako dijete nauči da mora beskrajno obožavati roditelja, dijete samo prenosi taj model dalje u druge odnose. Tako da, ovo ne govorimo iz pozicije kritike, ovo je više na neki način postavljanje, znači postavljanje jednadžbe, hajmo to tako reći. Ironija majki narcisa je što one očekuju dvije sukobljene stvari. Znači, majka narcis očekuje od djeteta da je iznimno, da je bolje od drugih, da je najbolje, ali istovremeno to dijete ne smije zasjeniti tu majku narcisa. I zato dijete je zapravo uvijek u nekom limbu, uvijek je na nekoj ničijoj zemlji gdje mora zadovoljiti visoka očekivanja, ali stalno biti na oprezu da ih ne premaši. I nije čudno da su tu djeca anksiozna, jer ne mogu zadovoljiti. Jako je teško zadovoljiti to očekivanje. Znači, budi dobra, ali ne smiješ biti predobra. Ako nisi dobra, neću te voljeti, a ako si predobra, onda ću te kazniti. Zamislite s kojim teretom zapravo živi jedno dijete u ovakvoj sredini. Tako da, nije čudno da dijete nikako ne može razviti samopoštovanje. Kako će ga razviti kada je stalno u tom stanju potrebe zadovoljiti neutažive želje? Zašto su majke narcisi ljubomorne na svoje kćeri? Znači, one su specifično ljubomorne na kćeri zato što je kćer dijete istog spola. Prije svega, narcisoidna majka ima patološku potrebu za pažnjom. Ako kćer iz bilo kog razloga osvoji pažnju, ma koliko to bilo objektivno, majka narcis će biti ljubomorna na nju zato što smatra da joj kćer krade poziciju. Jer pazite, majka narcis smatra da posjeduje svoju djecu, znači ona posjeduje i tu svoju kćer, i onda je u njezino razmišljanje uvijek ide na način kako se usuđuješ biti bolja od mene kada sam te ja stvorila, znači ne možeš biti bolja od mene. Ako ne možeš biti bolja od mene, ne smiješ uzimati pažnju drugih ljudi, jer to pripada meni, jer ja te posjedujem. Znači, ono što je tvoje, to je zapravo moje. I zato majka narcis ne podnosi da je kćer, znači, iz bilo kog razloga dobila pažnju drugih. Nadalje, majka koja je narcis ima duboko usađen prijezir prema sebi samoj. Znači, narcisi nisu bića ljubavi. Osoba koja nije biće ljubavi nije sposobna voljeti ni sebe sama. Narcisi ne vole sebe, jer da vole sebe ne bi bili destruktivni.
sebe koju vide, znači obzirom da svoje dijete vidi kao produžetak sebe same, ona u biti taj prijezir koji osjeća prema sebi nesvjesno transferira na svoju kćeri jer sebe vidi, znači, kroz nju. I taj prijezir koji ne skriva pred kćeri je zapravo prijezir koji osjeća prema sebi samo. I ovo je jedna onako poprilično dijabolična inverzija i teško je to usvojiti. Jer je uistinu vrlo, vrlo, vrlo toksično, ali to je ono što se događa, znači, u svijesti, odnosno, to je ono što se događa u majci narcisu. Također, narcisi su duboko nesigurni ljudi. Narcisi su jako ranjivi ljudi. Oni imaju iznimno ranjivi ego. I samim tim, majka narcis je ljubomorna na svoju kćer, zato što je njoj kćer konkurencija. Znači, apropo toga, toliko je bizarnih primjera koje te narcisoidne majke, odnosno narcisoidne žene, znači, kako se znaju otkriti upravo, znači, po pitanju ove ljubomore, znači, ti primjeri su stvarno bizarni. Jednostavno, to su osobe koje ne dopuštaju i ne podnose da je iko u ičemu bolji od njih. Što je zapravo vrlo apsurdno, jer uvijek je netko u nečemu bolji i pravo pitanje nije, znači, je li netko od mene bolji u nečemu, nego je pravo pitanje otkud ta potreba i zašto ta potreba biti uvijek najbolji od svih. To su u pravilu, jedna moja draga prijateljica jako lijepo kaže, onako damski, kaže, ma to su uvijek neki kompleksi. Majke narcisi su ljubomorne zato što upravo to, one su duboko nezadovoljne svojim životom, odnosno one su duboko nezadovoljne na neki način tim promašenim životom koje imaju. I ja sam svjesna koliko je teška ova izjava, ali na neki način njihovi životi su, jedna meni draga osoba je baš dobro rekla, kaže, tako nekako bez veze. Jer jesu bez veze, bez smisla su, zato što je baza destrukcija. I nisu narcisi neinteligentni da ne znaju rezonirati, da u biti ne znaju vidjeti da su u nečemu uistinu pogriješili. Međutim, nisu istovremeno nisu sposobni pogledati u sebe i vidjeti da su zapravo, da je ta pogreška unutar njih samih. I zato ne mogu ništa ni ispraviti. Mislim, vidite kako je to ironično, jer samo da pogledaju unutar sebe samih, shvatili bi da mogu sebe promijeniti i slijedno da mogu i promijeniti i svoju sudbinu i svoje živote. Međutim, oni to jednostavno uporno odbijaju napraviti. Tako da to je svojevrsni paradoks njihove sudbine. Evo, znači, to je nekako možda malo prošireno u različitim smjerovima, ali to je neko moje razmišljanje o ljubomori majke narcisa. Ako ste primatelj te ljubomore, to je, mislim, to je stvarno teška, teška pozicija i to je pozicija koja uistinu zbunjuje i ostavlja nas u nevjerici. Možda znači, jedna komponenta milosti u tom razmišljanju je da je sve to rezultat zapravo duboke patnje, koja nikad nije osviještena, da se razumijemo i to, ali to je duboka patnja ovih ljudi, znači specifično ovih majki. Evo, da pače, ostavite komentar, ako želite proširiti, dopuniti, također napišite komentar. Hvala vam puno na vremenu, hvala vam na ovom razgovoru. Hvala što me pratite, pripremam edukaciju blagdani u toksičnoj familiji, tako da čitajte opis videa, javite mi se na mail također ako želite raditi sa mnom. A do sljedećeg razgovora, budite mi zdravo, dobro i veselo. Ćao!